Poštovane dame i gospodo, tema današnje emisije vijesti je Hipokratova zakletva i pogažena čast ljekara. Tokom protekle 3 godine svjedoci smo da medicinski kadar, veliki broj doktora, medicinskih sestara, tehničara, je radio ogroman broj sati, mnoštvo prekovremenih, u klinikama, bolnicama, domovima zdravlja, posjetama, ulažući velike napore da olakšaju probleme sa povećanim brojem pacijenata. Ali smo i nerijetko bili u prilici da čujemo žalbe, nažalost velikog broja ljudi, koji su govorili da jedan dio medicinskog osoblja ne poštuje Hipokratovu zakletvu. Šta je Hipokratova zakletva? Koja je njena vrijednost danas? I ostalom, ko je bio taj Hipokrat? Hipokrat je osnivač, otac moderne medicine. Živio je na grčkom otoku ili ostrvu Kos. Kos je na samom jugu Egejskog mora, u blizini jednog drugog, doduše većeg otoka ili ostrva, Rodosa, koji je meni posebno interesantan, zbog Kolosa sa Rodosa, čija nas veza vodi daleko dublju prošlost Atlantide, o čemu sam govorio u jednom od mojih prethodnih videa. Riječ je o doktoru koji je živio prije gotovo 2500 godina, koji je sakupio, sistematski pročešljao znanje iz domena medicine, iz Egipta i antičke Grčke. On je zapravo odvojio praznovjerje i magiju od medicinske nauke, udario temelje nečemu, novoj znanstvenoj disciplini, koja će zapravo biti zasnovana s jedne strane na teorijskom, istraživačkom radu, a s druge strane na praktičnom ili kliničkom radu. I to bi danas trebala biti medicina. Dakle, svaki put kad imate neki medicinski fenomen, kao što smo mi imali recimo u prethodne 2,5-3 godine, bilo bi logično da imamo teorijska naučna objašnjenja te klinička ispitivanja. Da li smo to imali? Prosudite sami. Vratimo se u antičku Grčku. Prije 2400-2500 godina imamo čovjeka koji je imao jako dobro znanje u pogledu čovjekovog organizma. Hipokrat je imao jako dobro razumijevanje pojedinih oblasti, pojedinih bolesti, kao što su malarija, kao što je padavica, kao što je upala moždane ovojnice. Neke stvari je liječio, a neke ne. Doduše nije se bavio dijagnozom, već prognozom. Govorio je i o bolestima uma. Imao je svoje prijedloge kako vršiti terapiju. Njegov se sistem zasnivao na odmoru, dijeti, da pazimo šta jedemo, rekreaciji, a prije svega na radu. Rad, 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 u radu je spas. Da li je
Hipokrat, autor Hipokratove zakletve. Teško je reći. Autor je čitavog niza medicinskih dijela, međutim, teško je poručiti granicu između onog što je on pisao i njegovi studenti. Smatra se da u doba dok je on živio i narednih 200 godina, kada se oblikovala medicinska nauka, i to prije svega u obližnjoj Aleksandrijskoj biblioteci, da su udareni temelji za ono što mi zovemo modernom medicinom, ali i Hipokratovom zakletvom. Pa da je pročitamo, da vidimo šta je ta Hipokratova zakletva. Njen originalni tekst ide ovako. Kunem se Apolonom liječnikom, Asklepijem, Higijejom i Panakejom, svim bogovima i božicama, zovući ih za svjedoke, da ću po svojim silama i savjesti držati ovu zakletvu i ove obveze. Kunem se Apolonom liječnikom. Naravno, ovdje govorimo o Olimpu i o grčkim bogovima. Apolon je sin Zeusa. Mi ga znamo kao boga ljepote. I on je obično predstavljan u kiparskim dijelima kao jedan od najljepših kipova i najljepših bogova. Ali i bog mudrosti. Bog lova i streličarstva. Bog proročanstava. I kao takav bio je zaštitnik Delfija, između ostalog. On je bio bog kretanja, ali i bio je bog medicine. Pokret, kretanje, rastjerivanje zla i uroka. I zbog toga se Heraklit obraća prvo njemu i zaklinje se bogu Apolonu. Dalje kaže, stoga ću učitelja ovoga umijeća štovati kao svoje roditelje. Njegovu ću djecu držati svojom braćom, a budu li htjeli učiti ovu umjetnost? Umjetnost, medicina, jeste umjetnost. Na latinskom zapravo ona znači umjetnost, umijeće liječenja. Poučavat ću ih bez ugovora i bez plaće. Da li imamo primjenu u današnjem 21. vijeku, bez ugovora i bez plaće, malo teže. Puštat ću da sudjeluju kod predavanja i obuke i u svem ostalom znanju moja djeca i djeca moga učitelja. Učit ću i đake koji se budu ugovorom obavezali i ovom zakletvom zakleli, ali nikoga drugoga. Samo oni koji polože zakletvu, koji su dostojni da se bave ovom umjetnošću, njima će biti ukazana prilika da budu doktori medicine, kako bi mi to danas preveli. Svoje propise odredit ću po svojim silama i znanju na korist bolesnika i štitit ću ga od svega što bi mu moglo škoditi ili nanijeti nepravdu. Nikome neću, makar me zato i molio, dati smrtonosni otrov. Dakle, nije bilo eutanazije prema Hipokratovoj zakletvi. Niti ću mu za nje dati savjet. Isto tako neću dati ženi sredstvo za pometnuće ploda. Dakle, nemamo abortusa. Na Hipokrata se vjerojatno pozvali suci Vrhovnog suda Amerike, koji su prije nekoliko dana zabranili abortus. Isto ću i pobožno živjeti i izvršavati svoju umjetnost. Pobožno živjeti i izvršavati svoju umjetnost. Skromno, gotovo asketski. Neću operirati mokraćne kamence, nego ću to prepustiti onima koji se time bave. U to doba travarim. U koju god kuću stupim, radit ću na korist bolesnika, kloneći se hotimičnog oštećivanja.
šta bi to danas značilo, hotimično oštećivanje ili nus pojave, ako prepišete tablete za koje znate da će izazvati nus pojave kod vaših pacijenata, to ne biste trebali raditi. I to je dio Hipokratove zakletve. A osobito zavođenja žena i muškaraca, robova i slobodnih. Dakle, neće zloupotrebljavati svoj društveni položaj time što su ljekari. Da li postoje te zloupotrebe danas? Od plavih koverata pa nadalje, zaključite sami. Što po svojem poslu budem saznao ili vidio, pa i inače u saobraćaju s ljudima, koliko se ne bude javno smjelo znati, prešutjet ću i zadržati tajnu. Budem li održao ovu zakletvu i ne budem li je prekršio, neka mi bude sretan život i ugled ljudi do u daleka vremena. Prekršim li ovu zakletvu i zakunem li se krivo, neka me zadesi protivno. Najgora kletva koja vas može stići je ona koju sami sebi date. Naravno, prema onome što je izgovoreno, neke stvari se očigledno mogu primijeniti na naše vrijeme, osobito etički principi. Neki su arhaični, zastarjeli. Onaj koji se smatra za tumača ove Hipokratove zakletve je svjetsko liječničko ili doktorsko udruženje koja obuhvata nacionalna udruženja od više od 100 zemalja. I oni su izbacili novu verziju 2017. i u prevodu na hrvatski jezik ona bi zvučala ovako. Liječnička prisega, liječnička zakletva. Kao pripadnik liječničkog zvanja, svečano obećavam da ću svoj život posvetiti služenju čovječanstvu. Doktori, ljekari, medicinari su tu da budu na usluzi čovječanstvu, a ne obrnuto. Zdravlje i dobrobit mog bolesnika bit će mi najvažnija briga. Zdravlje i dobrobit. Prisjetimo se onih prepunih čekaonica, višeg mjesečnog stajanja u redu za snimanje pojedinim aparatima. Da li je dobrobit pacijenta zbilja na prvom mjestu? Poštovat ću autonomiju i dostojanstvo svog bolesnika. Autonomiju i dostojanstvo. Ne čini li vam se da nekada, kada upadnete u ralje našeg sistema, kao da više nemate svoju slobodu, niti dostojanstvo. Odlučuju u vaše ime. Uvijek ću poštovati ljudski život. Naravno, divnih ljudi ima u ovoj struci, koji se čitav život žrtvuju. Ali ima onih kojima nije stalo. Ni do ove zakletve, ni do odnosa prema ljudima, niti do odnosa prema ljudskom životu. Koliko je bilo tužno čuti onu rečenicu iz jednog tuzlanskog medicinskog kruga koju su snimili i objavili javno, gdje kažu: danas će nas kritikovati jer nismo prijavili niti jednog umrlog od COVID-a. Neću dopustiti da bilo kakvo obilježje u pogledu dobi, bolesti ili nemoći, vjere, etničkog porijekla, roda, narodnosti, političke pripadnosti, rase, spolne orijentacije, klasne pripadnosti ili drugih čimbenika utječe na mene u obavljanju dužnosti prema bolesniku, neću dopustiti
diskriminaciju u svome djelovanju. Šta reći za one izjave beogradskih i niških doktora na visokim pozicijama koji javno izjavljuju da neće liječiti nevakcinisane? Poštovat ću tajne koje su mi povjerene čak i nakon smrti bolesnika. Da li su poštovali oni koji su objavljivali imena nevakcinisanih? A interesantno je, poštovali su imena umrlih vakcinisanih. Postupat ću u svom stručnom radu savjesno i dostojanstveno, te u skladu s dobrom medicinskom praksom. Njegovat ću čast i plemenite tradicije liječničkog zvanja, iskazat ću dužnu zahvalnost i poštovanje prema svojim učiteljima, kolegama i učenicima, da li su joj iskazivali prema svojim kolegama koji su argumentovano govorili o drugačijim stavovima, drugačijim rezultatima u odnosu na vladajući narativ, koje su isključivali iz svojih liječničkih organizacija. Podijelit ću svoja medicinska znanja na dobrobit bolesnika i unapređenja zdravstvene zaštite. Posvetit ću se vlastitom zdravlju, dobrobiti i sposobnostima radi pružanja skrbi na najvišoj razini. Naravno, svaki doktor mora biti uzor svojim pacijentima. Neki, pa čak i mnogi jesu, ali mnogi nisu. I svojom kilažom, i svojim životnim navikama, i svojim pristupom nadmenošću kada komuniciraju sa pacijentima. Neću se koristiti svojim medicinskim znanjima u svrhu kršenja ljudskih prava i građanskih sloboda, čak ni pod prijetnjom. Neću se koristiti svojim medicinskim znanjima u svrhu kršenja ljudskih prava i građanskih sloboda, čak ni pod prijetnjom. Naravno, svjedoci smo da je prijetnji bilo jako mnogo. Ucjenjivanja. Neki su podlegli ucjenama. Sabili su leđa. Pod izgovorom, pa moram imati posao, moram plaćati račune. Neki nisu, neki su ostali bez posla. Neki od njih su kasnije zvali, jer zapravo njihov broj je bio veliki, pa bolnice nisu mogle normalno da funkcionišu. Razmislimo koliko je onih koji su savili leđa, koliko je onih koji su ostali principijelni. A koliko je medicinski establishment doprinio pod političkim pritiskom da se masovno krše ljudska prava i građanske slobode koje se pominju u ovoj modernoj verziji Hipokratove zakletve. Kršenje ljudskih prava i građanskih sloboda, prisiljavanje vrlo sramna epizoda u životu mnogih doktora. Jako dobro su znali da ove besmislene mjere ne služe ničemu do pokornosti i kontroli nad ljudima. Ovo obećavam svečano i slobodno, pozivajući se na svoju čast, na svoju čast. Ja nisam sudija nikomu, niti bilo ko od vas koji ovo sluša. Mi ne sudimo jedni drugima, ali sve što radimo ostaje zapisano u vremenu i prostoru. Neće biti izbrisano u kosmičkom znanju. I jedan put, nakon ovog životnog iskustva, će nam doći na naplatu. Bit ćemo suočeni sa svim našim odlukama u kojima nismo održali ovu svoju čast, u kojima smo savili leđa, ugrožavajući i to direktno ljudska prava i građanske slobode
drugi. Sve dobro. You're in control just like a child.